Pozdrav svima. Ispričavam se što nije bilo klipova nedelju dana, ali u zadnje vrijeme sam bio puno obaveza u vezi škole i svega i uz to sam gledao jedan anime koji me iskreno zarazio. Ali eto, ipak sam se odlučio da napišem ovu recenziju. Također, joinite Discord server od mene i Yukija, link je u pinovanom komentaru. Tutorial kako šta na serveru imate na mom kanalu već, pa pogledajte ako niste. A sada krenimo u video. Ore Monogatari ili u prijevodu Moja ljubavna priča. Romance / slice of life anime koji prati srednjoškolca pod imenom Gouda Takeo, koji nije kao svaki normalan srednjoškolac zbog svoje visoke i velike građe. I većini ljudi izgleda opasno i čudno, također tako i za suprotni spol. Dok u sebi zapravo skriva zlatnu i dobru dušu koju pokazuje odmah po početku animea. Tako ima najboljeg prijatelja pod imenom Makoto Sunakawa, koji ima bolji izgled od većine vršnjaka i lako ukrade srce svake ženske osobe, uključujući svaku simpatiju koju je Takeo imao. Jednom je Takeo spasio djevojku pod imenom Rinko Yamato, koja mu se svidjela istoga trenutka, dok Takeo misli da se Yamato zaljubila u njegovog najboljeg prijatelja Sunakawu, te se pravi kao njen osobni kupit pokušavaju spojiti njih dvoje, dok u isto vrijeme ima osjećaje prema Yamato te kroz anime zapravo lagano radi svoju ljubavnu priču. Ovaj anime mi se sviđa zbog svoje predivne romance priče i samog humora. Iskreno, ovo je prvi anime na koji sam se ismijao ko budala od smijeha i uz to ima neko miješanje emocija kada se karakter osjeća tužno ili sretno, suosjećate sa njime. Ovaj anime od mene ima rijetku visoku ocjenu 9/10 i sve preporuke za slice of life fanove. Recenzija je dosta kratka, ali sam pokušao staviti sve moguće uz to da ne spojlujem ništa od priče. Da li biste željeli još recenzija na kanalu? Ako da, napišite u komentaru neki anime koji bi voljeli da recenziram, a mi se vidimo u sljedećem videu.